Gajići su dobili put mještanima ovog dijela Slavičke. Ovo je veliki događaj, jer je, kako su nam sami rekli, grad pokazao da vodi računa o svim svojim mještanima, bez obzira da li je u pitanju gradsko ili seosko područje. Rođen sam ovdje, nedaleko 50 metara, tu sam završio osnovnu školu. Završio sam elektrotehnički fakultet, sticajem okolnosti, gradonačelnik mi je bio profesor, tako da smo se lijepom prilikom ovdje sreli u ovome mjestu. Ovom prilikom zahvaljujem se gradonačelniku i načelniku što su izdvojili sredstva gradska uprava da uradi ovaj put koji nam je značajan iz dva razloga. Jedan razlog je kada je kiša, kada su loši vremenski uslovi, tada se stvore lokve, teže odvijati saobraćaj, a drugi nama važniji razlog je zato što je gradska uprava, da kažem, nije nas zaboravila. Gradska uprava vodi računa, mora se ravnomjerno ulagati u sve dijelove grada, kaže Igor Radojičić, banjalučki gradonačelnik. Inicijativa za izgradnju ovog puta potekla je od odbornika SDS-a u gradskom parlamentu Predraga Vulina. Doista ovdje u zaselku Gajić u Slavičkoj jedan od prijedloga i prioriteta je bilo pitanje ovog lokalnog puta. Zahvaljujući inicijativi odbornika gospodina Vulina, to smo uradili ove godine kroz tekuće održavanje, izvođač su bili Kozara putevi i drago mi je da se riješi još jedan lokalni komunalni problem. Vidjeli ste da smo svaki dan doslovno negdje na terenu u onome što je cilj nastojanja ove gradske administracije, da se radi i na gradskom i na seoskom području i da se na svakom dijelu gradskog područja i prigradskog i seoskog dešava poneki komunalni infrastrukturni projekat. Trenutno se rade putevi na nekoliko lokaliteta. U nadležnom odjeljenju su nam potvrdili da je upravo u toku modernizacija Goranovog puta u mjesnoj zajednici Stričić. Mi smo to također u dogovoru sa predsjednikom Savjeta mjesne zajednice dogovorili da umjesto nastavka modernizacije od onih 200 i nešto metara, oni su smatrali neophodnim da se proširi postojeća trasa kako bi u neko dogledno vrijeme omogućili saobraćanje javnog linijskog prevoza putnika. Tako da na onoj postojećoj trasi upravo proširujemo sa po metar i po sa obe strane, tako da ćemo dobiti jednu širu saobraćajnicu i naravno u perspektivi i potpuno modernizovati. Iz gradske uprave poručuju i da aktivno radi na rješavanju problema vodosnabdijevanja na Račvi, Rekavice, Donja Kola, te da će do petka Elektrokrajina završiti sanaciju niskonaponske mreže u Aginom selu.